Gospodine Olić, međutim, eto, mi smo imali prilike vidjeti to nepoštivanje nezavisnosti hrvatskog pravosuđa u više navrata. Iz Kukuriku koalicije do sada se mogla čuti žestoka kritika i Ustavnog suda i pomalo nepristojne kritike na račun gospođe Omejec. Protiv nje su čak naručivani članci u prorežimskim medijima. Svojedobno, sjećamo se, Ustavni sud i odluke Ustavnog suda kritizirala je i potpredsjednica vlade gospođa Vesna Pusić. Je li to uistinu udar na neovisnost pravosuđa? Pa gledajte, prije svega, ja nisam ovdje, nije potreban advokatus diaboli kolegici Omejec, ona se i sama vrlo dobro zna braniti i vrlo je argumentirano iznijela svoje stavove, ali vi ste ovdje dotakli pitanje ove gospođe Pusić, koja, to su vam, eto, takve su vam prilike u Hrvatskoj i to treba naravno i javno reći. To je osoba koja ima zavidnu sveučilišnu karijeru, koja je sveučilišna profesorica, a u Hrvatskoj nije završila niti treći i četvrti razred gimnazije, pa niti maturirala. Pa se zapravo postavlja pitanje kako i na koji način ona uopće doktorirala i postala šefica katedre na Filozofskom fakultetu. No, to je sve u Hrvatskoj moguće. To su vrlo ozbiljne optužbe. Ne, to je argumentirano i točno. Naime, pozadina svega je da je ta gospođa u formativnim nekim godinama, kako i sama rekla, bila poslana u Ameriku i otac ju je tamo negdje na meksičku granicu poslao i na američko-meksičkoj granici ona je završila nekakvu školu koja bi trebala biti škola al pari gimnaziji u Hrvatskoj. I tamo je ona išla u tu školu, završila je i onda je po svoj prilici tražila da je se to prizna u Hrvatskoj. Međutim, ona nikada nije završila niti treći razred gimnazije, niti četvrti razred gimnazije, niti je maturirala, a evo vidimo da je doktorirala i da je bila šefica, da je čak postala i šefica katedre na Filozofskom fakultetu. I sad dolazimo do tog hrvatskog paradoksa da onda takva osoba zapravo u nekim svojim istupima pa i vrijeđa autoritete pravne u Ustavnom sudu i sve ove stručnjake, njih vidimo 11. To vam je tipičan sindrom bahatosti ljudi koji su na vlasti. Oni u svom sljepilu ne vide dalje od svoga nosa, pa naravno da onda zapjenjeni i u htjenju da ostvare one svoje političke probitke koje žele postići, napadaju sve pred sobom, pa tako i po potrebi suce Ustavnog suda. Međutim, ja poznajem dobar dio sudaca Ustavnog suda, to su uglavnom ljudi koji se ne daju smesniti, uplašiti, a osim toga, ipak, kako god okrenemo, nismo više u ovome komunizmu, nisu više 50. i 60. godine, i 70. već je postoji nešto što je kontrola i iz inozemstva. Dakle, svijet prati ono što se dešava u Hrvatskoj, svijet prati i čudi se kako je to moguće da u jednoj zemlji koja je tek ušla u Europsku uniju se ne poštivaju elementarni zakoni glede uhidbenog naloga i htjenja da se provede pravda.